radi toga što se premijer Plenković uplašio za vlastitu sigurnost, nakon što je u 10. mjesecu 2020. jedan desni ekstremist došao na Markov trg i pucao na Banske dvore. I sad, nakon toga, pogledajmo što se dogodilo prekjučer u Splitu, gdje se zapravo na samom obilježavanju ustrojavanja 9. bojne HOS-a, zapravo taj događaj, kao i toliko puta do sada, pretvorio u otvoreno slavljenje NDH. Pogledajmo datum na koji se to zbiva, dakle dogodilo se 10.4. što je datum koji nema nikakve veze sa HOS-om i isključivo je vezan uz osnivanje NDH. A i pogledajmo ko je sudjelovao, dakle sudjelovali su visoki predstavnici vlasti, od predsjednika Županijske skupštine Splitsko-dalmatinske županije, Mate Šimundića, koji je otvoreno tamo pozdravljao i zazivao za dom spremni, i također, dakle, predstavnika same vlade, izaslanika same vlade, gospodina brigadira Raosa, koji je otvoreno rekao da Hrvatske ne bi bilo, da nije bilo 10.4.1941. Dakle, govorimo o otvorenom slavljenju jedne fašističke, kvinsliške tvorevine, od kojeg se jasno nisu ogradili niti vlada, niti nadležni ministar, niti sam premijer. Pokušajmo zamisliti da se tako nešto dogodilo u Njemačkoj i da je neki njemački predstavnik vlasti rekao da nema njemačke države bez 30. siječnja 1933. kad su nacisti došli na vlast. Takva situacija je nezamisliva, jer sve vrijednosti za koje se Njemačka zalaže, sve vrijednosti za koje se zalaže Evropska unija, su u suprotnosti sa takvim izjavama. Hrvatska je članica te iste Europske unije, a i mimo toga, Hrvatska ima u svom ustavu zapisano da je temeljena na antifašizmu, i ovakvi su djelovanja vlasti protuustavna i protucivilizacijska. Iz tog razloga mi iz kluba zeleno-lijevog bloka očekujemo da brigadir Raos bude nečasno otpušten iz vojske, i također očekujemo da ministar Medved radi političke odgovornosti podnese ostavku. Mi, podsjećam, i dalje tražimo ponovljene od nove izbore, dakle zagovaramo nikakvu rekonstrukciju vlade jer ona nije moguća, ali smatramo da je simbolički izuzetno važno da ministar Medved sam podnese ostavku nakon što je njegov izaslanik izjavio tako nešto.